Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić, a ovo je Dnevnik N1 televizije. Nakon ostavke, Gordane Buljan Flander, gradonačelnik Zagreba, najavio da će novo upravno vijeće Poliklinike za zaštitu djece uskoro izabrati novog ravnatelja. Navode o nepravilnostima u radu istražit će niz inspekcija. Mislim da je sada u ovom trenutku najvažnije da se sve raščisti što se treba raščistiti, da se te stave optužbe nekako ad acta. U Dnevniku ovog petka još pogledajte. Za tjedan dana COVID potvrde morat će imati svi koji ulaze u krug bolnica, uključujući i pacijente osim hitnih slučajeva. Ministar Beroš upozorio da zdravstveni radnici koji izostanu s posla jer nemaju COVID potvrde, za te dane neće biti plaćeni. USKOK podiga optužnicu protiv HDZ-ovog gradonačelnika Požege Puljašića i njegovog zamjenika Pilona. Terete se za sređivanje poslova prilikom energetske obnove stambenih zgrada. Smiruje se svađa među splitskim vladajućima. SDP optužuje gradonačelnika Puljka da laže, te traži snimanje svih budućih sastanaka. Puljak odgovara da trebaju početi provoditi obećane promjene. Ja vijećnike pozivam, ako oni misle da treba ići na nove izbore, ako oni misle se na ovakav način poigravati sudbinom grada, neka oni odlučnike se sami raspuste. Zadnji dan predizborne kampanje u Njemačkoj u znaku velikih klimatskih prosvjeda. Sinoć održana završna debata kancelarskih kandidata i čelnika parlamentarnih stranaka. Jučerašnja neopoziva ostavka Gordane Buljan Flander na mjesto ravnateljice Poliklinike za zaštitu djece uživo u Dnevniku Nove TV izazvala je brojne reakcije. Nekima je očekivan potez, za neke dokaz da u optužbama protiv nje ima istine. A ima li istine u tome da se u nalazima Poliklinike pogodovalo jednom roditelju, često onom moćnijem i bogatijem, tek se treba utvrditi. Inspekcijske nadzore najavljuju i Grad Zagreb i resorna ministarstva. Podnosim neopozivu ostavku. Je li u izostanak podrške gradonačelnika u Poliklinici za djecu i mlade bilo i zloporaba, kako to tvrdi novinarka Haltera? U fokusu institut otuđeno dijete, odnosno ocjena da jedan roditelj dijete manipulira protiv drugog, što onda utječe na odluku o skrbništvu. Zaista ne vidim da se to koristi zloupotrebom koncepta otuđenja. Dakle, ono što se... Vi ste vidjeli svjedočenja koje je objavila kolegica Indra? Da, jesam. Da, ja sam vidjela svjedočenja koje je kolegica, naravno da sam pažljivo to gledala. Ono što se može dogoditi u takvim situacijama je da su dva načela dobrobiti djece u sukobu. Za psihologinju Senku Sekulić-Rebić koncept je sporan sam po sebi. Citira niz znanstvenih istraživanja koja su pokazala da kod visokokonfliktnih razvoda taj institut dodatno produbljuje neslaganje. Posebno sporan jest kontekst rodno uvjetovanog nasilja i obiteljskog nasilja. To je mjesto gdje je on najopasniji. On se koristi kao daljnji alat nasilnika da nastave zlostavljanje žena i djece nakon što je zajednica završena putem procesa za borbu za skrbništvo. I dok ga druge zemlje napuštaju, Sekulić-Rebić kaže Hrvatska ga je 2016. uvela na mala vrata. Ne koristi se puno, tvrdi sutkinja za mlade i iznosi statistiku. Tek polovica parova koji se razvode imaju djecu, a 80% sporazumno se razvede pa ne prolaze mučan proces utvrđivanja skrbništva. Najveći dio spora se odnosi na to koliko bi trebao onaj drugi roditelj koji ne živi sa djetetom plaćati. Vrlo mali broj u stvari dolazi do konflikta oko toga gdje se ne mogu dogovoriti s kim će dijete živjeti. Zanemarivi brojevi ljudskih života nisu zanemarivi brojevi, to je prva stvar. Druga stvar, mislim, ako je tome tako, čemu onda uvođenje edukacije o tom konceptu u centre za socijalnu skrb koji su nužno povezani sa sudom u procesima odlučivanja o skrbništvu. Tako da to ne drži vodu.
Poslovanje Zagrebačke poliklinike za djecu i mlade pročešat će Gradski ured za kontrolu. Ministarstvo zdravstva poslalo je i svoju inspekciju. U prošle dvije godine stigle su im dvije pritužbe. U tim slučajevima načinu da nije bilo krivog postupanja. Sad ćemo vidjeti kako će biti izvješće. Po tom pitanju usko surađuje s ministrom socijale. Aladrović također čeka rezultate nadzora. Ne bježi od problema u sustavu, no u ocjenu koliko je raširen ne želi ulaziti. Da li se povremeno pojave nekakve manipulacije, da li se povremeno pojave možda i nedovoljno savjestan rad, moguće i to, međutim mi imamo tu vrlo jasan stav, želimo to smanjiti na najmanju moguću mjeru. Institut otuđenog djeteta poznat je od kraja 80-ih, danas ga spori Svjetska zdravstvena organizacija, mišljenja struke u Hrvatskoj podijeljena. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Ispred Poliklinike za zaštitu djece grada Zagreba je Zoran Pehar. Je li Gordana Buljan-Flander nakon sinoćnje neopozive ostavke danas dolazila u Polikliniku i kakve su reakcije politike? Pa koliko je nama poznato, gospođa Flander danas nije dolazila u kliniku, niti je dalje medijski istupala nakon ove jučerašnje ostavke u programu Uživo. Što se tiče same politike, po prvi put se jednako slažu i vlast i oporba vezano za ovu sudsku zabranu Halteru i kolegici Indri da piše uopće o cijelom ovom slučaju, da je to nedopustivo, posebno ako to gledamo u kontekstu činjenice da je trenutačno negdje oko 900 tužbi protiv što medija, što novinara aktivno u Hrvatskoj. Kažem, ovaj je jedan slučaj u kojem se nekom a priori brani da piše o bilo čemu bez nekog konkretnog navođenja razloga zašto bi se to nekome branilo, je zbilja jedan pravni presedan koji nikako neće biti na čast hrvatskom pravosuđu, posebno ako uzmemo u obzir i brzinu kojom je cijela ta odluka donesena. No, što kaže politika, što oni misle, više u prilogu kolegice Anke Bilić-Keserović. Ostavkom Buljan-Flander sada će se baviti novo upravno vijeće. Ona je preduhitrila odluku gradonačelnika i otišla sama, no kaže imala je što reći Tomaševiću i pokušavala do njega doći posljednja tri mjeseca. Ne znam da li baš riječ o tri mjeseca, ali u nekom razdoblju je došlo do mene da traži sastanak. Međutim, ono što moram isto tako reći da u gradu Zagrebu je preko 300 ustanova, oko 340 ustanova. Znači, komunicirali smo posebno preko, mogla je doći do pročelnica i pročelnika koji su bitni za taj resor. Može je Flander baš naviknula razgovarati s prvim ešalonom, ali sve ono za što ju se optužuje neke saborske zastupnike navodi na sljedeće zaključke. Častan čovjek se ne povlači s položaja i sa pozicije tek tako. Mislim da je njezina ostavka jedna vatrogasna mjera kojom se možda pokušalo zaustaviti daljnje pisanje o ovoj temi i o ovom slučaju. Zato je ostavka tek početak. Jer je vrlo važno za stručne radnike, za socijalne radnike, za psihologe, za sve one koji su uključene, liječnike, što se događalo u poliklinici, da li je upitan stručni rad poliklinike nakon svega ovoga, to je vrlo važno za daljnji razvoj socijalne politike i za daljnji razvoj zaštite prava interesa djece. Da u poliklinici nešto neštima, pokušalo se javno progovoriti još prije godinu dana na odboru za obitelji mlade, ali nije išlo. Sve opcije su izbjegle raspravu. Mi nemamo člana odbora za obitelj. Inicirala je raspravu tadašnja predsjednica odbora Karolina Vidović Krišto, a zastupnica zeleno-lijevog bloka Rada Borić je rekla da se ježi od pomisli da bi netko imao pritužbe na rad Gordane Buljan-Flander, koju ona eto poznaje 30 godina. Poznato mi je, ali ne znam više koje su tu bile okolnosti. Ono što mislim da je jako bitno, da u cijeloj ovoj raspravi se ne ide u pojedinačne slučajeve. Znači, tu znate da je situacija vrlo osjetljiva, govorimo o djeci, govorimo pa i djeci koji su žrtve nasilja, obiteljskog nasilja, tako da mislim da je bitno
kažem, imati taj stručnu raspravu, ako govorimo o stručnoj, ostaviti stručnu raspravu stručnjacima. I dok se i vlasti i oporba složila u jednom osudi sudske odluke o zabrani daljnjeg pisanja o poliklinici portalu Halter, Buljan Flander najavila je da će svoju zadovoljštinu na sudu i dalje tražiti i od portala i od novinarke Jelene Jindre. Kako objašnjava odvjetnica Haltera, mora opravdati odluku privremene mjere za koju se nada da će županijski sud ukinuti. Kada bi ovo ostalo na snazi u ovoj formi kako je sada, to doista otvara vrata apsolutno najtežim kršenjima medijskih sloboda koje su meni zamislive. Tu se teren seli na pravosuđe i suce, odnosno one njegove pojedince koji sramote cijelu profesiju. Možda ćemo u tom smislu čuti nešto i od sudačkih udruga, ali samo možda. Anka Bilić-Keserović, N1, Zagreb. Dvije stvari važno raščistiti u ovom slučaju. Prva je ovo pitanje medijskih sloboda i cijela situacija koja se događa u Hrvatskoj vezano za ove slep tužbe i tako dalje. A uz to je još definitivno važnije da se utvrdi je li se u ovoj poliklinici iza mojih leđa radilo u interesu djece ili za neke privatne interese. Ilija? Čekamo naravno svi odgovore na ta pitanja. Hvala ti, bio ovo uživo Zoran Pehar. Danas u Hrvatskoj nešto manji broj slučajeva zaraze koronavirusom nego jučer i prekjučer, 1291. Aktivnih slučajeva sada je 8.500. Smanjen je za nekoliko desetaka i broj osoba u bolnicama, danas ih je 678, no ne i onih na respiratoru, njih je 92. Broj preminulih se, nažalost, ne smanjuje. Danima je već u istim razinama, u posljednja 24 sata život je izgubilo 12 osoba. Tjedan dana ostalo je do obaveznih COVID potvrda za ulazak u bolnice. Kako N1 neslužbeno doznaje, osim zdravstvenih radnika i zaposlenih u drugim djelatnostima u krugu bolnica, obaveznu COVID potvrdu da su preboljeli koronu ili se cijepili ili imaju negativan test, morat će imati i svi pacijenti, osim naravno hitnih slučajeva. Kako smo doznali u Ministarstvu zdravstva, sve je spremno i za obvezno uvođenje COVID potvrda za sve pacijente koji nisu hitni. Dakle, u bolnicu na pregled moći će ući samo oni koji su cijepljeni, preboljeli koronavirus ili s negativnim testom. A da se ovoga puta misli ozbiljno, potvrđuje ministar Beroš koji zdravstvenim djelatnicima poručuje, izostanak s posla neće biti plaćen. Napravit će sustavu problem, ali isto tako i sebi. Sustav u problemu iz razloga što će ravnatelji zdravstvenih ustanova morati naći zamjenu za takve pojedince, a nadam se da ih neće biti ili da će ih biti u minimalnoj mjeri, a za sebe će napraviti problem jer će dakle neopravdano izostati s posla i neće sukladno zakonu primiti naknadu za isto. Oštra poruka i iz vlade. Testiranje na teret proračuna za one koji se nisu ili neće cijepiti, a rade u zdravstvenom sustavu, neće biti dugog vijeka. Testove i snositi taj trošak, ali sigurno to ali nije, ali to sigurno nije, to sigurno nije dugoročno rješenje jer svi moramo biti jednako odgovorni i solidarni. Planiramo dva puta tjedno. Oni koji se ne žele testirati, isto tako ni cijepiti, a nisu preboljeli, ne znam što bi rekao i kako bih karakterizirao njihovo ponašanje. Postoji li bojazan da će krenuti krivotvorenje COVID potvrda? COVID potvrde imaju takvu vrstu zaštite da ukoliko svatko radi svoj posao u smislu i kontrole preko posebne aplikacije, njih zapravo nije moguće falsificirati. A osim zdravstvenog i nezdravstvenog osoblja, od petka COVID potvrde moraju imati i oni koji rade druge poslove unutar bolničke zgrade. Serviseri, dostavljači i svi ostali koji rade u zdravstvenom sustavu, prema tome i na njih se predvidjela ova upotreba COVID potvrda, a kada je riječ o obavijesti prema njima, uskoro će sve biti bjelodano, biti će objašnjeno detaljno svima, tako da će svi znati sve. Uskoro će i roditeljima, učenicima i nastavnicima objasniti dokument koji je u pripremi, a tiče se korona pravila u školi. Vezano uz samoizolaciju je da će po tom dokumentu, ovisno o epidemiološkoj situaciji, biti stavljeni u samoizolaciju samo oni učenici koji su sjedili u istoj klupi i unutar polumjera od 2 metra u svim smjerovima od oboljelog učenika i isto tako oni učenici koji su putovali dulje od 15 minuta na način da su blizu sjedili ili stajali pokraj
učenika koji je u međuvremenu obolio. Poruke antivaksera nisu dobrodošle, pogotovo ne ako ih izgovaraju zaposleni u zdravstvu. Da je Ministarstvo zdravstva obratilo se dopisom komori, kako liječničkoj, tako i sestrinskoj, o pojedincima koji su iznosili svoje stavove u javnosti, a koji nisu bazirani na struci. Očekujem njihovo postupanje, a kao ministar svakako osuđujem takve istupe, jer mislim da dodatno doprinose zbunjenosti populacije. I šef stožera Božinović apelira da se vjeruje u znanost, zapitavši se. Da nema znanosti, pitanje što bi danas naseljavalo naš planet. Mirela Bačić, N1, Zagreb. Sindikat i Matica umirovljenika uputili su hitan zahtjev vladi i ministru rada i mirovinskog sustava da se otvori treći poziv za isplatu COVID dodataka, te da se svima koji ispunjavaju uvjete, a nisu ga dobili, taj dodatak isplati. Stjepan Boronjak ima veću mirovinu od prosjeka, no zaškripi mu već sredinom mjeseca. Drugima je, kaže, puno, puno gore. Mirovine su jako male i tu nešto treba napraviti da se poboljša. Žalosno je to da se mora kopati po kontejnerima, to je jako, jako žalosno. Bilo kakav novac dobro bi im došao, pa zvao se on i COVID dodatak. 1200 kuna dodatka trebalo je dobiti 850 tisuća umirovljenika, a dobilo ih je čak 140 tisuća manje. Razlog su uglavnom birokratski problemi poput pogrešno prijavljene adrese. Dodatak nisu dobili ni umirovljenici koji su zaposleni na pola radnog vremena, iako im zbroj mirovine i plaća ne prelazi 4000 kuna. Sindikat i Matica kažu da je to nepravda koju hitno treba ispraviti. Poručili su to i dok su zahvaljivali političarima. Prigodno za 75. rođendan Matice umirovljenika iz Vlašu bit će. Razmišljamo naravno o tome da omogućimo još jednom podnošenje zahtjeva samo i isključivo za one koji imaju pravo, a nisu ga ostvarili u prethodnom razdoblju. To ćemo se još konzultirati i sa Maticom umirovljenika Hrvatske, Sindikatom umirovljenika Hrvatske, Hrvatskom strankom umirovljenika, našim koalicijskim partnerima, tako da ja vjerujem da ćemo u vrlo kratkom roku to izdefinirati i da će biti in favorem naših umirovljenika. Pomoći treba i lokalna samouprava svaka, onoliko koliko može, jer ti su ljudi služili zajednici tijekom svog radnog vijeka. Mislim, Grad Zagreb već sada ima različite, kao što znate, politike, programe i mjere koje pomažu umirovljenicima u Gradu Zagrebu da lakše žive. Mi ćemo i dalje, naravno, sukladno našoj financija, sukladno financijskoj situaciji i ekonomskoj moći Grada Zagreba, to i dalje raditi koliko god možemo. I to su mjere od, kao što znate, od javnog prijevoza do konkretnih transfera, novčanih pa nadalje. Apelira i gospodin Stjepan s početka naše priče. Ako ima imalo socijalne osjetljivosti, to će napraviti. To će napraviti jer stvarno tim ljudima je potrebno pomoći. Dodatan novac pogotovo će umirovljenicima dobro doći kada zbog inflacije rastu cijene, a taj rast ne prate ni plaće, a kamoli mirovine. Sandra Križanec, N1, Zagreb. Gledate Dnevnik N1, u nastavku detalji o sjednici saborskog odbora za medije. Zastupnici propitivali članove Vijeća za elektroničke medije o odluci da koncesiju bivše 101. Dodijele Top radiju i poduzetniku Juriću Kačuniću. Na momente je bilo i burno. USKOK je podigao optužnicu protiv HDZ-ova gradonačelnika Požege Darka Puljašića i njegova zamjenika Marija Pilona. Terete se za trgovanje utjecajem jer su tijekom siječnja 2020. zatražili od direktora gradskog poduzeća Komunalac da pogoduje točno određenim izvođačima u projektu energetske obnove stambenih zgrada. USKOK ima tajnu snimku razgovora u trajanju od oko 2 sata iz koje se jasno čuje kako Puljašić i Pilon, direktoru Komunalca Josipu Vitezu, govore s kim mora sklopiti poslove. Puljašić je podnio ostavku na mjesto HDZ-ovog zastupnika u Hrvatskom saboru. Ni nakon prospavane noći nisu se slegli dojmovi jučerašnje burne sjednice Splitskog gradskog vijeća. Dapače, svađa između partnera na vlasti se nastavila, pa je SDP-ov vijećnik jutros gradonačelnika Puljka nazvao manipulatorom i lažovom, te zatražio snimanje svih budućih razgovora. Puljak mu je odgovorio kako je to besmislica, a u pozadini njihova prepucavanja bivša Jugoplastika klizi u stečaj i brojnim projektima prijeti propast. Hari Kočić.
Kao jedan od glavnih aktera jučerašnje sjednice, tajnik splitskog SDP-a sažeo je viđeno. Puljak napada SDP, SDP napada Puljka jer se brani, Most napada sve, Puljak napada Most, pa onda opet Puljak napada Most i onda smo imali cijeli dan samo konflikte HDZ i zapravo ono simptomatično i poprilično smiješno bilo, Saša Horvat je stavio kokice. Zbog nepovjerenja koje u SDP-u, kako kaže od jučer, imaju prema svom partneru, traži snimanje svih budućih razgovora vladajuće većine. Gdje ćemo izbjeći te zamke da neko može klevetati i lagati kao što je Ivica Puljak jučer što napravio. To su neozbiljne ideje, ja mislim da mi ne trebamo raditi cirkus, niti je ovo neki reality show. Pretvaranje politike u reality show naravno nije endemska splitska pojava, ali i predsjednik gradskog vijeća kaže što je previše, previše je. Pa mislim da bi vijećnici više trebali gledati dnevni red i ono što nam o čemu raspravljamo, o čemu donosimo odluke, nego čitati lokalne portale ili baviti se objavama na Facebooku za vrijeme sjednica. To bi bilo normalno, nažalost to nije tako. Novinarka koja godinama prati rad gradskog vijeća kaže kako je i suradnja SDP Kerum za vrijeme Ive Baldasara bila homogenija i konkretnija od aktualne. Samo ime programska suradnja sugerira da bi trebali raditi na programima. A ovo što smo vidjeli ovih 100 dana od kad je gradonačelnik Ivica Puljak preuzeo vlast, od tih programa zapravo nema ništa, oni se u principu bave samo sobom. Jednostavno su se upleli u vlastitu mrežu nekih vlastitih principa koji su djelovali onako da su izvedivi kad ste bili u oporbi, a sada kad ste na vlasti to jednostavno funkcionira. I dok vladajući traže novi model upravljanja lokalnom politikom, KK Splitu je na jučerašnjoj sjednici odbijeno novo ulaganje grada u iznosu od 7 milijuna kuna. Puljka, osim oporbe, nisu podržali ni partneri Jugoplastika, upravo kada se činilo kako se izvukla, klizi natrag u ponor. To je najjeftinije i najniži oblik politikanstva koji se prebija preko jednog kluba. I HDZ želi uništiti splitsku košarku zbog svojih politikanskih interesa. Problem što taj akt nije pripremljen kako treba. Došao je direktor koji to jako loše obrazložio. On traži 7 milijuna kuna bez da nam je predočio ikakav plan. Novom gradonačelniku tek slijedi rebalans proračuna i to onog izbornog u kojem su navedene želje umjesto stvarnosti. Kako prihodi nisu ostvareni i neće biti ostvareni, tražimo imati nekog stotina milijuna kuna u biti problema. A to znači da će mnogo projekata koji su bili planirani, za njih jednostavno nema novaca. No o tome gotovo nitko ne govori, već su tema mogući novi izbori i beskrajni pokušaj kadroviranja koja se neće zamjeriti nikome. Tako da smo sad zapravo došli u jedan nesrazmjer, da doslovce zazivamo nepotizam, što je, mislim, naravno suludo, ali je situacija toliko šizofrena da uopće se čovjek ili običan građanin pita ko je tu lud. Tko je lud, možda i ne znamo, ali se zato ne moramo pitati tko će platiti danak ludosti. Isti oni koji plaćaju posljednjih 30 godina. Hari Kočić, N1 Split. I dok u Splitu u političkom smislu nikad nije dosadno, u Istri već 3 desetljeća mirno vlada IDS. No na zadnjim izborima i tamo su zapuhali neki novi vjetrovi. Poreču je naš Ranko Stojanac. Ranko, bio si danas ranije u Puli u kojoj IDS prvi put izgubio vlast, ali i u Umagu gdje je SDP na vlasti već godinama. Pa se postavlja pitanje, mijenja li se polako, ali sigurno, politički zemljopis Istre? Pa mijenja se, odnosno već se promijenio nakon ovih lokalnih izbora, jer podsjetimo, osim Pule gdje su stvarno doživjeli težak poraz, oni su izgubili Buzet, Pazin nije pobjedio IDS, Vodnjan, tako da možemo govoriti o tome da se politički zemljopis mijenja. Osim toga, Miletić u borbi za župana jedva je pobjedio SDP-ovog Danila Ferića. Podsjetimo, za onih nekoliko desetaka listića dugo se vodila i polemika uopće kolika je istinitost cijelih izbora i doista da li su važeći. Na kraju su proglašena sve uredna pobjeda Miletića. Međutim, ostao je taj jedan osjećaj da Miletić
reći da Istra doista nije u sigurnim rukama IDS-a. I naravno onda ga kritiziraju politički protivnici. Vili Basaneze to već radi godinama, uredno iz Umaga, ali iz pozicija glavnog istarskog SDP-ovca. A u Puli se, kao što si sam rekao, zakuhava veliki rat između postojeće vlasti i stare vlasti. Novi gradonačelnik Filip Zoričić sa svojom koalicijom, u kojoj su još i Možemo i SDP, zamjera svašta Borisu Miletiću i njegovim IDS-ovcima. Vade se stalno novi i novi dokumenti koji govore o političkoj korupciji. Najnoviji slučaj je otkrivanje pogodovanja privatnicima, radi se o milijunskim iznosima, kada je jedna zelena zona GUP-om pretvorena naravno u građevinsku zonu. To je toliko viđena situacija već kod nas. Evo što kažu gradonačelnik Miletić, Zoričić, jeste Miletić je bio gradonačelnik, Zoričić to kaže i nakon njega Vili Basaneze. To je odluka donesena nažalost na gradskom vijeću kada je IDS bio vladajuća struktura u gradskom vijeću u gradu Puli, kada su oni pogodovali zapravo jeli vlasnicima tih zemljišta da ga pretvore u građevinsko zemljište kako bi mi danas došli u situaciju da se tamo moraju raditi zgrade. Dovedeni smo zapravo u gotovu situaciju kada smo se suočili sada s time. Zapravo smo počeli ići u povijest svega toga i još jednom, nažalost, naglasilo što se zna dugi niz godina na koji način se zemljište pretvaralo da bude skuplje, da se može zaraditi ogroman novac. Da, nisu ga izmislili taj način ovdje u Puli, negdje drugi. Ili možda jesu oni pa su prenijeli na Zagreb i na druge dijelove Hrvatske. Niti ne zanima tko ga je izmislio. To je način, koruptivni način rada koji je bio dugi niz godina, gdje su se pojedinci i pojedine obitelji bogatile. To nije oni Tuđmanovi 200 obitelji, to je puno, puno više. Čini mi se, nažalost, to se događa ovdje, mi ovdje živimo. Što je drugdje u Hrvatskoj, to je druga tema. Imate agencije, imate mediji koji su, evo mogu bih reći na taj način, dovoljno prisutni ili dovoljno imaju nekih svojih interesa da o nekoj političkoj opciji stvaraju onaj dojem koji u realnosti nije. I na tom dojmu možete i živiti određeni broj godina, kao što je IDS i živio u Istri, ali evo, to se raspuknulo sa prvim problemima i mislim da je stranka kao takva u jednom slobodnom padu, Rolling Stone, i to će se dogoditi, nakon 4 godine ćemo znati točno na kojoj se oni poziciji nalaze. Ovo su prilično oštre optužbe, ali i procjene stanja u IDS-u. S nama je Loris Peršurić, gradonačelnik Poreča, ali i potpredsjednik samog IDS-a. Čuli ste vaše kolege, političare, recimo tako, hajde, političke protivnike. Stalno se ta teza pokušava nametnuti, a to je o koruptivnom načinu ponašanja IDS-a već 10 godina. Pa evo, prije svega dobro večer i dobrodošli u Poreč, još pun turista, evo kraj 9. mjeseca, tako da je još veselo, lijepo u Poreču i pozivam stvarno da svi dođu u Poreč. Nećete nas sada s time misli skrenuti. Što se tiče politike, pa upravu ste definitivno. Generalno gledano cijelu politiku Republike Hrvatske, pa uvijek ćemo naći da neko nekog napada. Što ljudi dobivaju od toga? Puno puta samu percepciju da je sve koruptivno, da sve svi kradu itd. itd. Postoje puno novih gradonačelnika, pa kako u IDS-u, tako i u ostalim strankama, koji stvarno rade za svoju sredinu, rade za svoj kraj, rade za svoju državu i žele nešto napraviti. Što se tiče neke korupcije ili nečega, konkretno, gospodin Zoričić je komentirao. Ako ima nešto, slobodno može i prijaviti. Kako ćete se vi postaviti prema Borisu Miletiću i njegovoj kliki koja je bila tada, ako se stvarno nešto otkrije da ima nečega u tim svim dokumentima? Pa vidite kako ste rekli sad, ako se stvarno nešto otkrije, znači nije se ništa ni desilo. Ali je u postupku, oni stalno izlaze s nečim. U našoj državi uvijek se nešto prijavljuje. I opet ponavljam, opet je ta percepcija gdje mi želimo, mladi političari, promijeniti tu percepciju Republike Hrvatske. Konkretno gospodin Zoričić, evo ja sam ga upoznao 2 puta, pa jedan interesantan, pristojan, uljudan gospodin i kojom sigurno nije lako. Možda u prvih 4 mjeseca možda mu je lakše da napada staru vlast, pa mu je tako lakše u funkcioniranju. Evo ja kao gradonačelnik Poreča isto tako, pa nije nikom lako tko stvarno želi nešto napraviti za svoj grad, koji živi svoj grad, koji radi za svoj grad, pa tako i on. Ja mu mogu samo poručiti, ako ima nešto, neka
prijavi institucijama, a s druge strane prijateljski onako i, ili kao kolega. Treba zasukati rukave i treba raditi. Za 4 godine naši građani trebaju vidjeti rezultate. Nitko te neće pitati kako si radio, da li ti je bilo lako, da li ti je bilo teško. Treba raditi, treba imati rezultate. Kao što su rezultati ovdje u Poreču i u mnogobrojnim gradovima u Istri. Je, ali evo i upravo to i kaže i malo stariji kolega Vili Bassanese, koji kaže da IDS ide polako fondo prema dnu. Ma ne ide fondo. To govore evo u svim gradovima gdje je IDS pobjedio je sa jako, jako velikom većinom. Znači mi izborno tijelo sigurno nismo izgubili. To što mi otvoreno možemo reći u IDS-u da možda u nekim sredinama se nismo prilagodili. Svaka stranka dobiva u životu. Sad se to zove niste se prilagodili, ali vi ste doslovce izgubili neke gradove jesmo, koji su važni. Pa jesmo i u tom trenutku se nismo prilagodili, ali polako se vraćamo. Evo samo zadnja anketa koja govori, pa mi smo se vratili već na duplo od prije mjesec dana sa nekakvim rejtingom u Republici Hrvatskoj. Svaka čast. Zašto je gradonačelnik Miletić, bivši sadašnji župan, zašto je odustao od nove kandidature za predsjednika cijelog IDS-a sam? Pa vjerujem kao odgovorna osoba na vrhu stranke, znači u tom trenutku ponudio je svoje mjesto gdje je vrh stranke prihvatilo njegovu... Je li možda dobio mig od Ninota Jakovčića koji se na velika vrata i pokušava vratiti u politiku? To vi znate. Ne, ja to vas pitam. Nije, to je samo percepcija. Dakle, mi smo stvorili sada jedan novi IDS sa mladim gradonačelnicima, mladim načelnicima i sa onim iskustvenim. I ja mislim, evo sad i ovaj rating zadnji je pokazao da već u prvih mjesec dana već se to diže puno, puno na bolje i na ono staro i još jače nego što je bilo ono staro prije. Moramo reći da ste i vi figurirali kao jedan od kandidata prije izbora za predsjednika IDS-a. Zašto pak sad vi niste prošli? A dobro, u medijima se svašta piše. Naravno da ja nisam bio kandidat za predsjednika IDS-a. U ovom trenutku svi smo se dogovorili da gospodin Paus je najbolji kandidat za predsjednika IDS-a. Evo ja konkretno njemu sam potpredsjednik. Možda je vrijeme došlo da nije samo jedna istaknuta osoba bitna u jednoj stranci, u jednoj grupaciji. Evo danas smo isto svjesni puno nezavisnih listi, nego cijeli jedan tim. Mislim da gospodin Paus je kvalitetan i da gospodin Paus ima kvalitetan tim sad uza sebe i za 4 godine vidjet ćete, vratit će se IDS i u ovim gradovima gdje smo sad izgubili. Točno, izgubili smo. Znači, čeka vas svjetla budućnost, a nikako crna jama, nekakva dno političko, naravno. Ma svjetla budućnost je već sada i samo ide na bolje. Hvala vam lijepo, bio je to Loris Peršurić, gradonačelnik Poreča, koji je jedan od najuspješnijih uopće gradonačelnika u Hrvatskoj što se tiče izborne utrke. Podsjetimo, on je ovdje već pobjedio sa 75%, ima dvotrećinsku većinu u gradskom vijeću i tu se doista može reći da je pomeo svu političku konkurenciju i ima pravo govoriti sve ovo što govori. A o idućim rezultatima cijeloga IDS-a, da li doista ide prema dnu kao što neki kažu ili nova snaga je stigla sa Daliborom Pausom i njegovim pomoćnicima, to ćemo jeli vidjeti ili ćemo završiti onom slavnom, vrijeme će pokazati. Ilija? Kazat će za 4 godine, naravno. Bio uživo iz Poreča, Ranko Stojanac. Puno buke u javnosti podigla je odluka Vijeća za elektroničke medije da radijsku koncesiju za šire područje grada Zagreba na 101 MHz dodijeli Top Radiju u vlasništvu Ivana Jurića Kaćunića. Pojašnjenje su od članova Vijeća zatražili i saborski zastupnici na današnjoj sjednici Odbora za medije, no s obzirom na nezavisnu poziciju VEM-a, o tome su mogli samo razgovarati. Ipak i taj razgovor na trenutke bio žustar. Unatoč buri u javnosti i medijskim napisima o povezanosti Jurića Kaćunića ranije s Miroslavom Kutlom, a sada sa braćom Pripus, te sumnjama u nedopuštenu i prikrivenu koncentraciju vlasništva nad medijima, članovi Vijeća za elektroničke medije branili su svoju odluku. Osjećam se silovano zadnjih 2 mjeseca i oni ljudi koji su, kad je bio prosvjed ispred Agencije za elektroničke medije, svojevremeno se zgražavali nad tim ljudima koji su tamo bili, sada potiču mržnju prema članovima vijeća, diskreditirajući nas kao profesionalce, diskreditirajući nas kao ljude, što je najgore. Minimum dostojanstva vam ne dam. 5 od 7 članova vijeća i dalje smatra da je ponuda Top Radija bila najbolja, unatoč iskazanoj skepsi saborskih zastupnika. Stvarno ćete me uvjeriti da je Ivan Jurić Kaćunić stvarno ta osoba
koja ima tu težinu, taj dignitet, tu, to poštenje sveopće poznato, i znači da je ovo sve što se u međuvremenu u medijima događa je zapravo silovanje, kako ste vi rekli. Saborski zastupnici su najviše tražili odgovor na pitanje kako je vijeće moglo prijeći preko činjenice da je Jurić Kačunić, javljajući se na natječaj, dostavio ništetan ugovor o prostoru. Znači, te ponude nema. Znači, vi ste raspravljali o ponudi koja ne postoji. Čovjek je predao i znao je da predaje, uz sve što znate da je spojeno, znao je da predaje ništetan dokument i to vama nakon drugog sastanka ništa ne znači. Hvala. Formalno pravni nedostatak, on ipak postoji. On je tu i ne možemo ga zobići. Nakon saznanja da je ugovor ništetan, predsjednik vijeća Popovac povukao je svoju potporu Topradiju, te su oni, zamjenik Tomljenović, dali izdvojeno mišljenje, ali su bili nadglasani. Ostali članovi tvrde da nisu prekršili nijedan zakon. Dakle, ne postoji Kačunić Ivan, Kutle, Tedeski, koji bi mene natirao da prekršim zakon ove zemlje. Malo tko od prisutnih na sjednici na kraju nije bio iznerviran. Pazite, ja mislim da o ovim temama našeg odlučivanja, to je omalovažavajuće da ovaj odbor raspravlja. Vi možete nas smijeniti ili ne, a o tome kako smo mi odlučili, da li će, ovo je stota koncesija u sazivu nas sedmero, da li ćete nas pozvati za 101. ako neko bude nezadovoljan zašto nije dobio koncesiju. Ja vam tvrdim da je koncesija radija se jedan kost oko koje se glođe, a druga su pitanja. Ja vam zahvaljujem, meni se čini da vi niste dobro shvatili posao ovog odbora, da niste dobro shvatili posao saborskih zastupnika, a sve mi se više čini da je svoj posao ne shvaćate dovoljno dobro. No, saborski odbor o ovom pitanju mogao je samo raspravljati. Odluku o koncesiji, kakva god bila, može sada srušiti samo upravni sud na kojem se vodi spor. U osnovi je ovo natječaj ljepote, a znate, svako drugačije promatra na ljepotu, pa je tako i nama dana ta i vrlo teška odgovornost i pravo da mi procjenjujemo to na način kako procjenjujemo. Pa bez obzira na rasprave u javnosti i u Saboru, Top Radio s današnjim danom dobiva ugovor o bivšoj koncesiji 101. Tina Kosor-Giljević, N1, Zagreb. Gledate Dnevnik N1. Do kraja emisije pogledajte i vijesti iz sporta. Mateo Kovačić u intervju za Sport klub komentirao svoju igru u reprezentaciji u zadnjem ciklusu kvalifikacija i poručio: uskočiti u Lukine kopačke nije nimalo lako. U nedjelju se u Njemačkoj održavaju parlamentarni izbori, a prvi put nakon 16 godina i 4 mandata Angela Merkel nije kandidatkinja za kancelarku. Njezino povlačenje iz visoke politike odrazit će se sigurno ne samo na Njemačku, nego i na Europu. Vic kaže da je mlada Njemica koja prvi put izlazi na izbore pitala majku: mama, može li muškarac postati kancelarkom? Wir sind aus der Generation, wir kennen eigentlich nur noch Merkel. Das heißt, wir wissen nicht, wie es davor war. Aber es ist schon so ein bisschen Stabilität und Stabilität ist, denke ich, das, was mir am ersten einfällt bei Merkel. Era Muti Merkel završava u nesigurno vrijeme. Najveći paket pomoći ekonomiji zbog COVID krize, pitanje duga otvorio je kao jedno od ključnih u kampanji. Kao i temu klimatski neutralne ekonomije i klimatskih promjena. Za mlade Njemce to je tema broj 1. Rješavat će sada netko drugi, a kada se pogleda nasljeđe Angele Merkel, jasno je da je držati kormilo ključnog europskog sidrišta sve ove godine bilo veliko umijeće. Smatra to i njezin biograf. In der Finanzkrise 2008, ohne Zweifel, also da fand sie in ihre Rolle als Krisenkanzlerin hinein. Sie selber hat auch immer mal wieder gesagt in Gesprächen mit Journalisten, es sei doch erstaunlich, dass sie immer noch so populär ist, trotz der vielen Krisen. Aber ich würde sagen, genau wegen der vielen Krisen ist sie populär geworden in genau dieser Rolle. Europa scheitert, wenn der Euro scheitert. Europa gewinnt, wenn der Euro gewinnt. Hvatala se u koštac s moćnim momcima svjetske politike.
balansirala u transatlantskim odnosima s dvostrukim pogledom na istok. A nekoliko godina nakon krize eurozone stigla je još jedna koja će u povijesti ostati zapisana uz ime Angele Merkel. Ich sage ganz einfach, Deutschland ist ein starkes Land und das Motiv, in dem wir an diese Dinge herangehen, muss sein, wir haben so vieles geschafft, wir schaffen das. S izbjegličkom krizom jasno su se pokazale frakture europske demokracije. Krenuo je i rast desnice, što je posebno zabrinjavalo u Njemačkoj. Teroristički napadi u Europi miješali su narative. Koju godinu kasnije na čelo Europske komisije Merkel je pogurala svoju višestruku ministricu, a paralelno s COVID krizom i stvaranjem klime nepovjerenja unutar demokršćanske koalicije i njezina CDU-a, trajale su turbulencije zbog nemogućnosti pronalaska autentičnog nasljednika ili nasljednice. I dok se umnožavaju analize značaja njezina nasljeđa, sama Mutti sobom je zadovoljna. Können Sie ruhigen Gewissens irgendwann nach dem 26. September aus dem Amt scheiden? Ja. Ivana Dragičević, N1. A završnicu izborne kampanje u Njemačkoj prati Hrvoje Krešić, koji je u Hamburgu. Sinoć je održana posljednja debata kancelarskih kandidata. Koje su teme dominirale i je li netko izašao kao pobjednik nakon te debate? Kako vrijeme, odnosno kako kampanja odmiče, sve se više naglašavaju teme koje su vjerojatno ipak na kraju dana Njemcima daleko najvažnija. To su porezi, to je gospodarstvo, to je budućnost njemačke industrije, budućnost njemačke ekonomije. Naravno, bilo je tu i rasprave o klimatskim promjenama koje sve više i sve intenzivnije zauzimaju svoje mjesto u javnom prostoru u Njemačkoj, ali i pitanja poput onoga kako će se Njemačka pozicionirati u međunarodnom okruženju, kako će se recimo ponijeti u ovoj situaciji koja trenutno zaukuplja svjetsku pažnju o relacijama između Amerike, Australije i Francuske, što sa odnosima sa Kinom i sa velikim izvozom koji je još uvijek naravno itekako dominantan, odnosno izvoznom koji je itekako povezan s Kinom, što u ostalom na kraju svih krajeva sa njemačkom autoindustrijom i kako pomiriti potrebe autoindustrije, energetske potrebe sa klimatskim promjenama, odnosno borbom protiv istih. Neki su zaključci da je i u ovoj debati koja je bila nešto drugačija od prethodnih iz jednostavnog razloga što je okupila zaista sve špicen kandidate, dakle svih stranaka, ne samo one dvije, tri ili četiri stranke koje možda mogu dati i samo kancelara ili kancelarku. Dakle, apsolutno sve stranke za koje ankete pokazuju da će preći prag su sinoć sučelile svoje špicen kandidate i špicen kandidatkinje, ali opet je neki zaključak, možda ne da je pobjedio, nego da je najmanje izgubio Olaf Scholz. Moramo zajedno s Francuskom osigurati napredak Europe. Zbog toga imamo blisko partnerstvo, što smatram jako, jako važnim. Ja osobno, zapravo i cijela njemačka vlada, savršeno razumijemo iritiranost Francuske načinom na koji je taj vojni ugovor o podmornicama završio, a o čemu su sudjelovale Sjedinjene Države s Australijom i Velikom Britanijom. Vidjeli smo u Afganistanu da kad jednom Amerikanci odu, mi čak nismo u stanju ni osigurati zračnu luku u Kabulu. Upravo zato želimo u vladi osnovati Vijeće za nacionalnu sigurnost koje će prikupljati sve informacije i ojačati vanjsku politiku. Drugo, potrebno nam je više Europe. Trebamo govoriti jednim glasom. Trebamo započeti zajedničke projekte, uključujući i one vojne, kako bismo bili u stanju djelovati i kad se Amerikanci povuku. Hrvoje, diljem Njemačke danas klimatski prosvjedi i to ne slučajno baš na zadnji dan kampanje. Koje su zahtjeve uputili novoj vlasti?
Da, veliki prosvjedi širom Njemačke, odnosno skupovi potpore onima koji žele borbu, snažniju borbu protiv klimatskih promjena. Samo ovdje u Hamburgu bilo je nekoliko desetaka tisuća ljudi koji su satima održavali svoj skup u gradu i potom naravno u jednoj mirnoj šetnji hodali gradom u dugoj, dugoj koloni, u potpunosti blokirali promet. U više od 200 njemačkih gradova se moglo vidjeti te prosvjede i u Berlinu i u Minhenu i naravno u brojnim drugim gradovima. Oni svi žele da se zapravo bilo koja buduća njemačka vlada, kakav god sastav njen da bude, snažnije uhvati sa klimatskim promjenama. Smatraju da je to jedna od loših strana ostavštine Angele Merkel. Smatraju da ona nije bila u potpunosti, nije bila dovoljno posvećena klimatskim promjenama, odnosno borbi protiv klimatskih promjena, što zaista u Njemačkoj jest škakljivo pitanje s obzirom na strukturu njemačke ekonomije, s obzirom na strukturu njemačkih izvora energije i načina na koji naravno funkcioniraju. Čak su polako postali organizatori tih prosvjeda nezadovoljni i sa strankom zelenih, za koju vjeruju da previše kompromisa, da pristaje na previše kompromisa, da premalo, nedovoljno radikalno ide u tu borbu, jer tvrde vremena za sprečavanje ozbiljnih klimatskih poremećaja je sve manje. Hvala ti, Hrvo. Evo, za neki gotovo nešto više od 48 sati znaćemo i prve izlazne ankete i rezultate njemačkih izbora. U nedjelju u 19 sati posebna emisija uživo u našem programu, dakako iz Njemačke će izvještavati, kao i danas, naš Hrvoje Krešić. Čelnik katalonskih separatista Carlos Puigdemont, kojeg je talijanska policija uhitila na Sardini, odlukom suca pušten je na slobodu. No i dalje mora ostati na Sardini sve dok sud ne odluči o zahtjevu Španjolske za njegovim izručenjem. Španjolska ga je optužila za pobunu te pomoć u organiziranju referenduma o neovisnosti Katalonije 2017. koji su španjolski sudovi ocijenili nezakonitim. U ožujku ove godine Europski parlament oduzeo mu je imunitet kojeg je imao kao član parlamenta, te od tada živi u samonametnutom egzilu u Belgiji. Njegov odvjetnik kaže da je uhićen na temelju europskog uhidbenog naloga iz 2019. godine, koji je prema pravnom imperativu, kako je naveo Europski sud pravde, obustavljen. A za vikend nas očekuje pravo bablje ljeto. Temperature će rasti do 30 stupnjeva. Detaljnije Teja Blažević. Lijepi pozdrav, dragi gledatelji. Jesen u danima vikenda palicu prepušta ljetu. I subota i nedjelja bit će iznad prosječno topli. Temperature će lokalno rasti do 30, osobito u nedjelju, što će, vjerujem, mnogi iskoristiti za boravak na otvorenom u prirodi. Ovaj blagi početak jesen, ako to tako mogu reći, možemo zahvaliti anticiklonalnom polju koje se udobno smjestilo upravo nad Jadranom. Stoga će tijekom noći i sutra biti pretežno vedro, vidimo kako na kopnu, tako i na moru. Rijetki će biti oblaci, uglavnom prolazni. Na sjevernom dijelu Jadrana vidimo i u goriju. Uz to što će na oblaka biti skromna i vjetar većinom slab, tek mjestimice duž obale i u goriju do umjeren jugozapadnjak. Dakle, mirna i sunčana subota je pred nama. U svakom slučaju upozoravam da će ujutro biti hladno, to je ono što je važno za istaknuti, osobito u goriju oko 5, a može biti i pojave magle. Duž obale će biti povoljnije prilike i temperature će biti većinom od 13 do 18. Sutra će biti toplo i vrlo toplo dilje naše zemlje. Vidimo da će broj stupnjeva biti uglavnom u rasponu od 23 do 28. U nedjelju će biti još toplije. Lokalno bi temperature u dijelovima unutrašnjosti mogle porasti i do visokih 30. No primijetimo u novom tjednu ponovno postupno manje toplo i sve nestabilnije. Osobito vidimo od utorka. Na sjevernom Jadranu već potkraj nedjelje može biti kiše i pljuskova, osobito na širem riječkom području. Ovdje će u novom tjednu zapuhati umjerena bura, tako da će i ovdje ipak nešto biti manje toplo u odnosu na vikend koji je pred nama. U svakom slučaju predlažem da dobro iskoristite ovaj vikend. Sve najnovije vijesti potražite na našem portalu i aplikaciji N1 Info, pa tako i onu, kako neslužbeno doznajemo da će COVID potvrde od idućeg petka biti obavezne i za sve pacijente koji idu u bolnice, osim za hitne slučajeve. Toliko u Dnevniku. Hvala na pozornosti. Doviđenja.